Sutra je Badnjak. Badnji dan ili Badnja večer je naziv dana prije Božića kada se slavi rođenje Isusa Krista. Kulminacija to intenzivne priprave katolika za Isusov dolazak na zemlju u dječjem obliku koje je počelo još prije. Ove godine prije 4 sedmice na prvu nedelju do Šaše ili Adventa. Na Badnjak se uređuje kuća za Božić, kiti se božićno drvce ili jelka, peku se kolači. Tradicionalno se na Badnjak posti i ne jede meso, iako katolička crkva post ne smatra obaveznim. Badnjak je također ime i za drvo, panj koji se prema tradiciji pali na ognjištu uoči Božića. Kulminacija priprave za blagdan Božić bit će mise polnoćke koje se služe u svim crkvama. Badnji dan ili Badnjak, posebice Badnja večer, bogati su običajima i folklornim sadržajima. Naziv je taj dan prije Božića najvjerovatnije dobio od riječi bdjeti ili biti budan, odnosno biti dobar, to jest znači noć u kojoj se bdije. Vrhunac tog bdjenja jeste proslava polnoćke. Misa polnoćka u Travniku bit će služena u crkvi Svetog Ivana Krstitelja. U srijedu katolici slave Božić.